Wasser, nämlich für 2 Minuten Herr Kollege Stier. Gospodine predsjedniče, gospodine povjereniče, prema podacima UN-a rat djece je u stalnom padu od 2000. godine, smanjen je za 1/3. I dok globalno napredujemo u ovom aspektu, Bolivijski kongres je 2. srpnja ove godine donio novi zakon o dječjim pravima u kojemu je najniža dob za zaposlenje smanjena sa 14 na 12 godina, a u slučaju samozapošljavanja na 10 godina starosti. Time je Bolivija jedina zemlja na svijetu koja dozvoljava rad desetogodišnjaka. Ta djeca u Boliviji rade u nekim slučajevima teške fizičke poslove poput rada u poljima šećerne repe ili u rudnicima. Argument je bolivijske vlade pri donošenju ovog zakona kako je rad djece neophodan u Boliviji da bi se smanjilo siromaštvo. Međutim, rad djece možda nekima se čini kao rješenje, ono može samo biti kratkoročno jer u stvari takvo rješenje samo amplificira, samo povećava siromaštvo na duge staze. Zato je i UNICEF izrazio zabrinutost zbog neusklađenosti bolivijskog zakona sa Međunarodnom konvencijom o najnižoj dobi za zaposlenje. A to je jedna od konvencija koje države moraju ratificirati ako žele zadovoljiti kriterije za dobivanje i korištenje GSP-a, odnosno općeg sustava povlastica. Bolivija je ratificirala konvenciju o najnižoj dobi i od 1. siječnja ove godine koristi carinske povlastice. Međutim, nedugo nakon što je počela koristiti carinske povlastice, vlada Eve Moralesa ipak je promijenila ovaj zakon i time ostavlja jedan dojam da Europska unija i Europski parlament su bili prevareni. Zato smo iz Europske pučke stranke uputili ovo pitanje Europskoj komisiji, ja ću ga pročitati u originalu na engleskom jeziku. I kaže: Does the European Commission believe that this new legislation prima facie puts Bolivia in breach of the Minimum Age Convention, which is one of the conventions to be respected in order to benefit from the GSP+? And furthermore, can the Commission indicate whether it will analyse in detail the content of the new Children's Rights Bill in Bolivia, taking its analysis into account in Bolivia's GSP scorecard, in order to decide whether or not serious failure has been identified in the effective implementation of this convention? Hvala, gospodine predsjedniče. Vielen Dank, Herr Kollege Stier. Es folgt Herr Kommissar de Gucht. Thank you, Chairman and honourable members of Parliament. The Commission is aware of Bolivian Law number 548 on children and adolescents,